praktično, a pitanje je bilo šta je bila biološka dob. I šta je tu ključno? Znači, mlad čovjek je u načelu zdrav. Prosječan mlad čovjek. Prosječan star čovjek je u principu bolestan. I imamo sad taj nekakav put od mladosti i zdravlja prema starosti i bolesti. Gdje ljudi idu različitom brzinom. I onda nađete osobu koja je već sa 30 godina gotovo stara i bolesna i vidite neku drugu osobu koja ima 80 godina i treći maraton. Ali vi to ne možete znati gledajući osobu. Ali možete to vidjeti mjereći glikane. Znači, naš glycan age index u biti predviđa šta će se dogoditi sljedećih 5 do 10 godina sa zdravljem određene osobe. Da li se smanje tako mjerenje životne dobi, da li se smanjuje time rizik nekih bolesti? Znači, mjerenjem biološke dobi ne. Nego? Jer time što ste samo nešto izmjerili, vi niste ništa promijenili. Dobro, ali se ukaze... Ali, recimo, obično, znači, ljudi, poput vas ili mene, će svoj životni stil vjerojatno promijeniti nakon prvog moždanog udara ili srčanog udara ako ga prežive. Obično to bude ono upozorenje kad kažem, aha, čekaj malo, sjediš cijeli dan, jedeš previše, živiš nezdravo, sad to moraš promijeniti ili si gotov. Glycan age će se promijeniti 5 do 10 godina prije nego što vidite taj krajnji event. Znači, aha, vi imate šansu, znači, kad vas udari prvi moždani udar, ili će vas ubiti, ili ćete ostati ono, gljiva. Ili će biti blagi pa ćete imati šansu. Ali ako napravite ovaj test na vrijeme, onda kažete, ha, čekaj malo, moj rizik je 10 puta veći nego što je rizik neke druge osobe. Ja možda već sad mogu nešto učiniti i iako ja mislim da sam okej, okay, ja sebe pogledam u ogledalo, ja sam isti kao jučer i mislim da sam okej. Okay. A dok ne napravim neko objektivno mjerilo, ne znam. Napravim objektivno mjerilo koje kaže nisi dobro. Meni kaže nisi dobro. Ovo konkretno nisam ja. Ovo je osoba koja ima 58 kronoloških, 42 biološke, znači on je super. To je jedan moj prijatelj ovaj, koji živi jako zdravi život. Ja sam u suprotnom smjeru. Bakić, on trči svaki dan. I ono što ja sad pokušavam napraviti, ja pokušavam na vrijeme, prije nego što snimimo srčani ili moždani udar, promijeniti te prvo, otkriti koji je razlog. Jer imamo situaciju gdje su ljudi debeli, iako imaju dobro glycan age. Znači, ta njihova debljina njima nije problem. Imate druge ljude koji su mršavi, a loši su. Iako statistički gledano, deblji ljudi ispadaju loši. Mršavi ljudi ispadaju bolje. Ali to za pojedinca ne vrijedi. A vi bez objektivnog mjerila pojedinca ne možete donijeti odluku. A odluku mora donijeti svako za sebe. Nema liječnika koji će vas natjerati da prestanete pušiti, da prestanete piti, da počnete zdravije živjeti. Možemo samo sami napraviti tu odluku. Ako imamo nešto što će nas na to potaknuti.